Dobar vam dan. Gledate Dnevnik Osječke televizije. Danas donosimo. Europarlamentarka Ivana Maletić na konferenciji EU politike za dobro upravljanje izazovi i mogućnosti korištenja EU fondova upozorila da treba pisati što više projekata za EU novac. Volonterski centar Osijek kroz dvije godine projekta pod nazivom Demo Akademija istraživao društvene okolnosti i tendencije koje vladaju u Hrvatskoj. U Vukovaru obilježena obljetnica humanitarnog konvoja spasa iz Vukovarske bolnice. Financiranje projekata iz fondova EU težnje svake jedinice lokalne, regionalne, ali i središnje vlasti. Stvaranje kvalitetnog okvira za pisanje, aplikaciju i provedbu tih projekata u manjim je sredinama ponekad teško, no edukacijom, umrežavanjem i dijeljenjem kapaciteta i iskustva mogu se postići pozitivni efekti i veća iskoristivost sredstava i zajedničke europske blagajne. Projekti su financirani sredstvima EU fondova, mogu biti generator razvoja određenih gospodarskih područja, a aktivnim uključivanjem jedinica lokalne i regionalne samouprave u proces rezultati mogu biti izvrsni, mogli se čuti na današnjoj konferenciji pod nazivom EU politike za dobro upravljanje, izazovi i mogućnosti korištenja EU fondova. Najkompliciranije je uvijek sama priprema projekata i ti neriješeni imovinsko-pravni odnosi. To svi ističu kao veliki, veliki problem. Drugo je kod same pripreme projekata izvori financiranja, jer je to jako fiskalno zahtjevno za lokalne jedinice uložiti u dokumentaciju, a u konačnici nisu sigurni hoće li projekt zaista proći ili ne. I tu je zaista bitna uloga središnje države koja mora onda uz pomoć Europske investicijske banke, koja je isto usmjerena na to, pomoći u pripremi. Prepoznavanje konkretnih prilika za financiranje projekata, ali i način rješavanja problema koji se pojavljuju prilikom svakog natječaja jedna je od zadaća lokalne samouprave. Bez obzira na vrlo dobru i visoku iskorištenost svih europskih novaca u dosadašnjem radu, kako regionalne razvojne agencije, tako i u cjelokupno Osječko-baranjske županije i svih jedinica lokalne samouprave, potreba i mogućnosti su daleko veće. Ono što se primjećuje kod određenog dijela, pogotovo manjih općina, je nedostatak kadrova potrebnih za administriranje projekata. Još veći problem je nedostatak zainteresiranih tvrtki, odnosno izvođača radova. Bez obzira na broj ljudi koji je prošao iskustvo pripreme, ponovno fali tog kapaciteta i kadrova, posebno za pripremu tehničkog dijela dokumentacije koja zna biti puno zahtjevnija i kompliciranija, posebno kad su u pitanju inženjeri, tehničke struke, znači to jako nedostaje, a kad još krene provedba, poslije, ne znam, neke države su imale iskustvo i to rekle svima, a i kod nas se već pojavljuje, raspiše se natječaj i nedostaje, nema uopće građevinara dovoljno, nema inženjera, nema tih firmi koje se više javljaju na natječaj. Pozitivan primjer iz Europske unije je Poljska, koja je pronašla način za kvalitetno obuzivanje svih potrebnih komponenti pripreme, provedbe i naplate projekata. Oni su jako, jako brzo uspjeli ojačati svoje kapacitete, a formula njihove uspješnosti je upravo bilo ovo čemu smo govorili, da te fragmentirane kapacitete po zemlji su uspjeli povezati kroz operativne programe koji su dani regionalno. Projekti koji su najzanimljiviji jedinicama lokalne i regionalne samouprave su iz komunalnog, energetskog ili vodovodnog područja. Ivana Maletić istaknula je primjer upravo Osječkog vodovoda kao tvrtke koja je projekt vrijedan preko 70 milijuna eura, najvećim dijelom financirala iz EU fondova. Uz to u Osijeku se europskim novcem financira i obnova tvrđe, a sve više turističkih djelatnika također prepoznaje ovu mogućnost financiranja. Na dan pada grada u Vukovarskoj bolnici bilo je ukupno 450 ranjenika i bolesnika. No tog 18. studenog 1991. u krug bolnice nije ušla međunarodna zajednica kako je bilo dogovoreno, već agresorska vojska. U iduća dva dana pušteno je ukupno 174 ranjenika, a preostali su prošli kalvariju zatočeništva ili smaknuća. Taj broj bi zasigurno bio još i veći da mjesec dana ranije humanitarnim konvojem iz Vukovarske bolnice nije evakuirano 112 najtežih ranjenika. Ivan Dujmović, vojvođanski je Hrvat koji se već 15. lipnja 1991. zajedno s trojicom najboljih prijatelja priključio obrani Vukovara i Hrvatske. 4. listopada ranjen je na Trpinjskoj cesti i odvežen u Vukovarsku bolnicu. Završio sam dolje u podrumu u šok sobi, posle operacije, onako, 3 dana sam bio bez svijesti. Sličnu sudbinu doživjela je većina ovih ljudi, a sve ih veže upravo Vukovarska bolnica i jedan datum. 19. listopada 1991. u krug bolnice ušao je humanitarni konvoj Liječnika bez granica. Doduše, u vojarni su im
izuzeli svu pomoć koju su nosili, lijekove i potrošni sanitetski materijali, zavoje, tako da su došli sa potpuno praznim kamionima. Ali su, mi smo pripremili za evakuaciju 112 najtežih ranjenika. Bilo je loše vrijeme, kiša nam se pratila cijelim putem, putovali smo 20 sati, prošli smo jednim dijelom kroz Srbiju, kroz Šid, pa smo došli u Lipovačku šumu, tamo su nas zamijenili vojnici za gardu, za kamione, izašli smo vani u stacionar Mikanovci, Đakovo, Koprivnica bolnica. Pravi križni put. Jako veliki. I meni i obitelji moje. No taj će dan ovi ljudi do kraja života moći slaviti kao svoj drugi rođendan, jer dobro je poznato što se dogodilo sa svima onima koji su ostali u krevetima Vukovarske bolnice. 450 ranjenika i bolesnika je bilo na dan pada. Međunarodna zajednica nije došla kao što je bilo potpisano sporazum, ušla je vojska, odvela je ranjenike. 120 su pustili tog prvog dana na slobodu i 54 sljedećeg dana. Doktor Njavro i ja smo u to vrijeme bili u zatvoru već. Tako da je 262 ranjenika bilo na popisu koji se nisu nigdje pojavili. Mnogi od njih kasnije su ekshumirani iz masovne grobnice na Ovčari. Preživjeli ranjenici koje humanitarni konvoj mjesec dana prije pada grada odvezao u slobodu, prisjećaju se svog križnog puta, ali i križnog puta onih koji su ostali. I mislim da ste vi jedan sastavni dio bez kojeg grad Vukovar 91. nikako ne bi mogao funkcionirati i uvijek ćemo vam biti zahvalni. Danas, 26 godina kasnije, Ivan živi mirnim umirovljeničkim životom u osječkom prigradskom naselju Brijest, ali 19. listopada 91. ne zaboravlja. Sa mojim prijateljima, braniteljima, ne pričamo ništa o veliku o ratu, to smo, pokušavamo malo zaboraviti taj dio, ali se zaboraviti ne može, dakako, evo, tu dolazimo svake godine, sjećamo se na te dane i u Vukovar obilazimo i to je to, ništa veliko. Pokušavamo zaboraviti ono što je loše, a što je dobro, ostavljamo za dalje. Općina koja leži na velikom bogatstvu, geotermalnim izvorima, ali ih ne može koristiti, koja ima dvije izvrsne ideje za originalne projekte, ali ih ne može realizirati, jer je upala u birokratsku mrežu, u kojoj se prijeti gašenjem ambulanti opće i dentalne medicine jer je malo stanovništva, a istovremeno ne mogu otići u nijedno drugo mjesto jer nema autobusnih linija. Usprkos dobrom proračunu, općina Magadenovac vrti se u krug i ne može krenuti naprijed jer ju koči spora centralna vlast. I dok u ovom dijelu zemlje gospodarske zone niču kao gljive poslije kiše, a bez ikakvog razrađenog plana, one koje imaju originalnu ideju i pokrenule bi nešto novo, zakoči državna birokracija. Točnije, njihova sporost. Vi morate imati suvisao projekt, morate imati partnere, morate imati sve, a mi se praktično umorimo dok dođemo do početka. U općini Magadenovac imaju čak dvije ideje, a prva bi mogla propasti jer dok čekaju odgovor ministarstva, isteći će im rok za prijavu turističkog projekta nazvanog Slavonsko selo. Naravno je zapelo na imovinsko-pravnim, a u ministarstvu državne imovine, gdje smo mi, evo sad imali smo i onda jedan problem prostornog plana izmjena i dopuna, pa prije toga izmjere zemljišta, a sve smo to sad malo apsolvirali i mislim uz pomoć županije i župana Osječko-baranjske županije da ćemo evo uspjeti riješiti te porođajne, da tako kažem, muke i da onda možemo stvarno se usredotočiti na projekte koji su pred nama. I u drugoj zoni trebalo bi svoje mjesto naći nešto originalno, čega na istoku Hrvatske nema, a treba nam. Centar kompetencija, jedan mali trgovački centar i ovako bi to zaokružili, jedan uslužni, rekao bi, dio, ne znam, komunalne klaonice, spremnika za voće, za proizvodnju voća i povrća, hladnjače tipa onoga koji bi nama odgovarao u ovom trenutku, našim proizvođačima, s mogućnošću da se sustav nadogradi i da on bude održiv. Naime, u početku bi se krenulo skromno pokrivajući trenutne potrebe, ali bi se ostavilo prostora za širenje kako interes bude rastao. Na ovaj način stalo bi se, nadaju se u općini, i iseljavanju koje je pogodilo i ovu jedinicu lokalne samouprave, a što je neizravno dovelo u pitanje i stalnu prisutnost ambulante obiteljske i dentalne medicine. Pokušali smo na neki način savjetima i nekakvim intervencijama i posjedovanjem pomoći oko toga da ipak to
ne ode iz općine Magdalena zavijek. I jer jednom ako ode i liječnik i dentalna medicina i zubar ili pošta, teško se onda to ponovno vratiti nazad. Problemi s kojima se susreću u ruralnim sredinama poput općine Magdalenovac gotovo su nepojmljivi u 21. stoljeću. Mi isto hoćemo zdravstvenu skrb, hoćemo, ne znam, bolje funkcioniranje pošte, javnog prijevoza, ovog onoga, sve što nama, što dalje se više ne da manjka, nego jednostavno vidimo i sami da se skraćuje radne vrijeme, ukidaju se autobusne linije i mi nešto moramo poduzeti. Zajedno, naravno, mi smo premali, preslabi, ali zajedno sa županijom, a naravno u sinergiji sa središnjom vlašću, i ja sam uvjeren da ćemo do određenih pomaka, ne tako brzo, ali sam optimista, ćemo u budućnosti doći. Otvoreno je pitanje i geotermalnih izvora koji se nalaze na području općine, a koji, otkako su napravljene bušotine, stoje neiskorišteni. Zainteresiranih ulagača ima, no općinski čelnici ne mogu ih uputiti na odgovorne osobe s kojima se može pregovarati, jer se ne zna tko su. Netko iz ministarstva, agencija, INA, MOL. Apsurdi su očigledno svakodnevica naše države. Činjenica da se u Slavoniji i Baranji ne može naći 200 hektara poljoprivrednog zemljišta koje bi tvrtka kupila ili pak uzela u zakup ili koncesiju, čini se nevjerovatnom. No, nažalost, istinita je. Tvrtka Kanan iz Donjeg Miholjca prisiljena je uvoziti krumpir jer ga u Hrvatskoj ne može proizvesti u dovoljnim količinama. Proizvodnja trpi uzrečice koje se često koristi u prenesenom značenju, no da se oslanjaju isključivo na domaće resurse, doslovno bi se dogodilo u donjomiholjačkoj tvrtki Kanan. Problem koji se svakom zdrave pameti mora činiti nevjerojatnim, da ne mogu doći do kvalitetne sirovine u Slavoniji i Baranji, natjerao ih je da se okrenu uvozu. Ne bi mi uvezli sirovinu da ima dovoljno u Hrvatskoj, odnosno da je ljudi koji su vlasnici enormnih hektara, stotina i stotina hektara, da se umjesto poticaja da se bavi uzgojem nešto malo i krumpira. Znači, ako se to osigura, ili da kooperanti, ili da mi dođemo u posjed, ali ne po povlaštenim stopama, odnosno ne po povlaštenoj cijeni, nego mi smo spremni platiti, ja javno sad kažem, 10 puta više nego što plaćaju podobni ljudi u ovoj državi. U početku su imali 30 kooperanata, no kroz godine je došlo do probira i sada su na 10 najkvalitetnijih ozbiljnih proizvođača. Koji imaju tehniku sa kojom se može proizvesti dovoljne količine. Da ne bi bilo samo zabune, Kanan proizvodi negdje oko 90% krumpira zajedno sa svojim kooperantima. Mi svega 10% uvozimo krumpira iz Francuske. Ni tih 10% ne bi bilo potrebno da se uvozi, da možemo ovdje osigurati dovoljno kvalitetan krumpir. Popović smatra da dobar dio problema leži u činjenici da je proizvodnja krumpira zahtjevna, da traži dosta posla na polju, ali i navodnjavanje kako bi se na kraju dobio kvalitetan krumpir. Znači, radi se o krumpiru koji je potreban za 5. i 6. mjesec uvijek iduće godine kada ga treba dugo čuvati. Da bi se to moglo osigurati, morate imati kvalitetno skladište sa klimatizacijom koje smo mi ove godine investirali, proširili, tako da će iduće godine već biti to sasvim druga situacija. S problemom s kojim se bore već godinama upoznao je i župana. Tvrtka Kanan je klasični primjer individualnog uspjeha jednog čovjeka u totalno nepovoljnim uvjetima. Uspjeli su napraviti što su napravili 120 zaposlenih ljudi, 50% njihove proizvodnje ide u izvoz. Ja mislim da je to san Hrvatske države i svih nas koji živimo ovdje u Hrvatskoj, da ovakve firme budu ne slučaj, ne pojde, nego da budu kontinuitet, da ih ima na stotine u Hrvatskoj. Ali šta se dešava? Dešava se upravo onaj resurs koji mi ovdje imamo najviše, a koji je potreban ovoj firmi, ta firma do tog resursa ne može doći. Rješenje postoji, a župan je obećao lobirati ne samo zbog ove tvrtke, već i mnogih drugih koje se nalaze u sličnoj situaciji. Zakon o poljoprivrednom zemljištu mora sagledati sve one koji žele, koji mogu, koji hoće i koji imaju već infrastrukturu, koji žive od zemlje. Ne da bi uvozili krumpir iz Francuske, nego da bi ga proizveli ovdje u Slavoniji. Mislim da je to, da logičnije ne može biti od ovog što sam sada rekao. I zakon o poljoprivrednom zemljištu koji će uskoro doći i koji će biti javna rasprava, dogovorili smo se i zajedno ćemo uticati, zajedno ćemo u javnoj raspravi reagirati, da se mora dozvoliti, omogućiti ljudima koji rade ovakve posle, ovakve firme, da dođu do poljoprivrednog zemljišta. U ovom konkretnom slučaju riječ je o samo 200 hektara zemlje, što je smiješna površina kada se zna koliko je zemlje u Slavoniji i Baranji. I kada se zna da tvrtka raste iz godine u godinu. Samo za primjer, ove godine je investirano čak 25 milijuna kuna. Ovih dana izbacuju i nove proizvode.
To je jedna linija proizvoda ručno prženog čipsa na specijalni način. Znači, oprema, tehnologija je nešto posebno, nova stvar na razini Europe. Ono što isto tako, za mjesec dana ulazimo u proizvodnju popcorn čipsa, znači proizvoda koji će biti bez masnoće, znači bez ulja, bez aditiva, bez aroma. To je praktički zdravi snack. Uz to u planu je i proizvodnja čipsa od povrća, a želja je Kanana orijentirati se više izvozu koji je trenutno na 50%. Samo da je kvalitetne domaće sirovine iz kontrolirane proizvodnje. Tranzicijska društva u pravilu su društva vrlo mlade demokracije. Demokracija je proces koji je nužno održavati na određenom nivou jer se okolnosti otklizavanja u autokratsku politiku pojavljuju brzo i neočekivano. Upravo obrazovanje mladih generacija nužna je karika u lancu ostvarivanja cilja formiranja čvrstog demokratskog okvira, a volonterski centar Osijek je kroz 2 godine projekta pod nazivom Demo Akademija istraživao društvene okolnosti i tendencije koje vladaju u Hrvatskoj. Važnost civilnog sektora i nevladinih udruga u svakom demokratskom društvu neupitna. Programi koji se provode, ali i educira građanstvo, dio je procesa shvaćanja i prihvaćanja demokracije kao društvenog ustroja koji jamči maksimalnu slobodu pojedinca. Moglo se čuti na završnoj konferenciji projekta Demo Akademija pod nazivom Uloga obrazovanja u razvoju demokracije. Danas mladi percipiraju politiku kao nešto nemoralno, korumpirano. Mi moramo poslati poruku da to ne mora biti tako, da to može biti i drugačije i potaknuti ih da se time bave. To nije kratkoročan proces i ne možemo vidjeti rezultate sutra. Čuli ste da je ovo jedan projekt koji traje više godina, zato što nastojimo to napraviti kvalitetno. Učinci obrazovanja ne mogu se tako lako i tako brzo vidjeti. Nekima se ponekad i nekima u akademskoj zajednici se čini da je naš trud uzaludan, ali nije tako. Pitanje uključivanja građanskog sloja, a posebno mladih u aktivan politički život, pitanje je tradicije, ali i kulture u nastajanju. Mlado demokratsko društvo poput Hrvatskog mora ulagati puno veći napor u smislu održivosti demokracije nego zemlje u kojima takvi procesi traju i duže od 100 godina. Mađarska, Poljska i neke slične države pokazuju neke regresivne tendencije upravo zato što demokratska politička kultura nije u dovoljnoj mjeri izgrađena i onda putem obrazovanja nastojimo potaknuti njen razvoj. Posebno, ja bih rekao i uzet ću si za pravo jer sam i sam iz ovog dijela Hrvatske, posebno mi se čini da toga ima nedovoljno u ovom dijelu, dakle možda u Zagrebu i nekim dijelovima toga ima i više i zato je ovo vrlo važno. Zato je ovaj projekt volonterskog centra i njihovih suradnika, suradničkih organizacija izrazito bitan. Ideja o realizaciji Demo Akademije pojavila se u vrijeme kada njezini začetnici nisu mislili kako će u 2017. neka od otvorenih pitanja u društvu biti ljudska prava u najširem smislu te riječi. Čini nam se da je ova tema sada možda važnija nego prije. Mi smo, evo, 28 polaznika Demo Akademije završilo ovaj program. Imali smo izvrsne predavače, voditelje, voditeljice kolegija, različite teme poput uopće postavki vrijednosti demokracije, održivog razvoja, izgradnje mira, ljudskih prava, Europske unije. Dakle, to su sve teme za koje vjerujemo da su nam važne za bolje razumijevanje svijeta u kojem živimo. Svoj doprinos razvoju demokracije i društvenog razvoja kroz podršku ovakvim projektima daje i grad Osijek. Ono što je, da tako kažem, light motiv, nit vodilja svega ovoga je odgovornost svih nas u doprinosu ka boljoj komunikaciji, suradnji i otvorenosti prema drugima. Stvaranje boljeg društva težak je proces, pogotovo u državi čiji su građani na rubu siromaštva. No edukacija novih generacija, koja će sutra biti temelj na kojem će se urađivati društvene okolnosti, zadaće su institucija, civilnog društva i udruga, zaključeno je na konferenciji. U sklopu 13. kola prve Hrvatske nogometne lige Bijeloplavi će u nedjelju 22. listopada od 19 sati odmjeriti snage s aktualnim prvakom Rijekom na Rujevici. Motiv je, kao i u prethodnom susretu protiv Dinama, neupitan. Ja bih prvo iskoristio čestitati Rijeci na jako dobroj igri i zasluženoj pobjedi jučer u Europi. Evo, samim tim, znači, čeka nas jedna dobra utakmica protiv odličnog protivnika Europske Rijeke, tako da u samom startu to je veliki motiv. S druge strane, Rujevica je jako
zahtjevan teren za nas bio do sada. Koliko zahtjevan, najbolje ocrtava činjenica da bijelo-plavi u dosadašnja četiri prvenstvena susreta na Rujevici nisu uzeli ni boda. Računajući i kup te utakmice na Kantridi, Osijek je u Rijeci poražen u zadnjih 11 utakmica. Ali toliko puta smo igrali protiv Rijeke, znamo njihove kvalitete, jednostavno moramo se naučiti nositi s tim i mislim da u utakmici zaista moramo biti puno kompaktniji, čvršći, brži, biti malo hrabriji u tom posjedu i bolje se kreta bez lopte, jer bez toga nećemo moći apsolutno ništa napraviti. U bitku za bod ili sva tri, Osječani ponovno neće ući u najjačem sastavu. Naš kapetan Barišić, Šorša i Lopa, eto, ne mogu igrati veliki hendikep, ali dobro, šta ćemo sad, već smo izgleda. Nadam se da smo navikli na te stvari. Lopa nam se malo sad, što bi se reklo, vratio u ovoj utakmici, pa je dobio sa treći žuti, opet moramo tražiti neka nova rješenja, ali ne sumnjam da ćemo ih naći unutra momčati. Rijeka je dobro poznat protivnik, prema mišljenju trenera Zekića, najkompaktnija ekipa u hrvatskom nogometu, ali ekipa koja u utakmicu s Osijekom ulazi nakon iscrpljujuće partije u Beču, no zavaravanja nema. Ja znam da će oni biti na 100%, isto tako znam da očekujem to od svojih igrača i od sebe i znam također da ne želim poslije utakmice ići pozdraviti navijače, da sam poražen. Na kraju kraja vozit ćemo se svi nekoliko sati tamo i navijači će doći na utakmicu, pa će poslije utakmice ući odmah kući i ne bi volio opet imati, odvrate me taj vešća dolesti i pozdraviti s porazom. Svakoj seriji kad tad dođe kraj, je li vrijeme za zaustavljanje ove trenutno najcrnje? Osijek je ove sezone već dokazao da se može nositi s velikom trojkom, protiv koje još uvijek ne zna za poraz. Neka tako i ostane. Prvi dan vikenda u većem dijelu Slavonije očekuje se pretežno sunčano vrijeme. U ostatku zemlje djelomice sunčano uz većinom umjereno, u prvom dijelu dana u središnjim dijelovima zemlje i malu na oblaku. Pukat će uglavnom slab jugozapadni vjetar, a u Slavoniji će biti i umjerenog sjeverozapadnjaka. Jutarnje temperature zraka na kopnu od 6 do 11, a najviše dnevne većinom između 20 i 24 Celzijeva stupnja. Gledali ste Dnevnik Osječke televizije. Ugodan vam ostatak dana.